Gotovo 2 godine su prošle od apela pravobraniteljice da se otpad iz povijesne jezgre ne prekrcava uz dječji parkić između Đardina i Galerije umjetnina, ali bez rezultata. U gradskoj upravi se kontinuirano oglušuju i na molbe stanara i roditelja koji su više puta molili da im se djecu poštedi udisanja smrada i šporkice koja ostaju zbog izljevanja u kamione. Reagirala je nebrojno puta i Lara Arapović-Bonačić, predsjednica Kotara grada. Evo što nam je kazala o ovom problemu. Kotar grad već 2 godine apelira na to da se kamioni čistoće izmjeste sa lokacije na kojoj su trenutno u pješačkoj zoni, u zoni A zaštite konzervatora, na nekoliko metara od Zlatnih vrata, dakle u samoj jezgri, a što je najgore kod dječjeg igrališta koje je okruženo sa 2 do nekad 3 čak kamiona, te se tu odvija pretovar što nikako ne bi smjelo niti u centru grada, niti kod igrališta gdje su djeca. Voda se cijedi iz njih, prljava voda od smeća koja nema gdje otjecati jer nema nikakve šahte. Tako da nesnosno smrdi i jednostavno djeca se uopće ne mogu igrati. Mi smo sada uložili jako puno novca, preko 16.000 eura u obnovu tog igrališta koje sad izgleda stvarno lijepo, ali se nažalost ne može koristiti. Također i pravobraniteljica za djecu je prošle godine apelirala, odnosno dala uputu gradu Splitu da se to riješi, ali nažalost reakcije nije bilo.